Ingvar Kamprad rođen je na maloj farmi u Švedskoj, a prvi posao bio mu je preprodaja šibica. Poslije se proširio na trgovinu ribom, božićnim ukrasima i olovkama. Nakon nekog vremena proširio je posao na naručivanje proizvoda putem pošte, te ga nazvao IKEA. Zahvaljujući niskim cijenama, danas je jedan od najvećih prodavača namještaja na svijetu. Možda nije najveći, no Hotel Split ispod strane jedan je od rijetkih koji se može pohvaliti zelenim certifikatom o energetskoj učinkovitosti. Evo njihove priče o uspjehu. Obrt u Lola s proizvodnjom kozmetike na prirodnoj bazi započeo je još prije 10 godina. Kad su se prijatelji udružili i zapravo osnovali jedan mali obrt za izradu sapuna. Prvenstveno je to bila neka nit vodilja. Nakon toga polako proizvodnjom sapuna koje se proširilo, znači tvrtka u Lola je počela baviti se i izradom i formuliranjem znači drugih proizvoda. Upravo su iz ove radionice proizašli prvi prirodni sapuni na hrvatskom tržištu. To je nešto što je upečatljivo i što zapravo u Lolu predstavlja od početka osnutka zapravo firme. Uzevši u obzir da je koža naš najveći organ, važno je znati čime ju hranimo, a ni briga o okolišu nije na odmet. Prema najnovijim istraživanjima, svaki peti Hrvat posjeduje pametni telefon, putem kojeg organizira svoj život i komunicira s prijateljima, a besplatno surfanje svakako je nešto što će ih privući u lokal. Mi u svome lokalu nudimo usluge Max TV-a i hotspota od Hrvatskog Telekoma. Max TV ekskluzivno ima velik broj nogometnih događanja, tako i glazbenih i zabavnih. A putem hotspota u našem lokalu gosti mogu besplatno cijelo vrijeme surfati internet. Dok Max TV nudi preko 100 programa, kao i ekskluzivne sportske i zabavne sadržaje, hotspot omogućuje besplatno surfanje na lokacijama diljem Hrvatske. I hrvatski ugostitelji prepoznali su prednosti ove ponude, te već na više od 1000 lokacija imamo instaliranu hotspot uslugu i to diljem Hrvatske. Samo na Max TV ugledajte najbolji nogomet u Sportski Plus paket 3 mjeseca bez dodatne naknade. Više o ponudi Max TV i hotspot usluga za ugostitelje saznajte na web stranicama Hrvatskog Telekoma. Hrvatski Telekom. Živjeti zajedno. Gledajte nas svaki dan od ponedjeljka do srijede, a sve svoje dojmove i priče šaljite na našu mail adresu. Želim vam ugodan ostatak tjedna.